500 djelatnika je dobilo otkaz bez učinjene prethodne sistematizacije. Još očekujemo pravni epilog takvih događaja, pošto smatramo da otkazi koji su napravljeni na taj način nisu po zakonu i očekujemo da će ti ljudi na sudu dobiti svoju satisfakciju, što će rezultirati milijunskim odštetama za grad Zagreb. Svi ćemo se sjetiti korištenja privatnih vozila, svi ćemo se sjetiti ekološki osvještene Tesle i toga člana uprave Zagrebačkog holdinga, koji je također sada bivši član uprave Zagrebačkog holdinga. Sjetit ćemo se famoznih aneksa ugovora o radu, sjetit ćemo se i dalje prisutna gospodina Vića, potpredsjednika Osječkog SDP-a itd. Što se tiče realizacije plana malih komunalnih aktivnosti, također možemo gradonačelniku Tomaševiću čestitati na potpunoj neaktivnosti na tome polju, tu se nije realiziralo gotovo ništa. Evo malo brojeva, gradska četvrtgodnji grad Medvešća, govorimo za ovu godinu, izvršenost plana velebnih 25%, Črnomerec 32%, Gornja Dubrava 41%, u globalu u gradu Zagrebu 58%, odnosno 42% neizvršeno. Rezultat više nego loše. Pa onda lijepe naše plave vrećice, svi se sjećate i toga, revolucionaran model, novi model zbrinjavanja otpada u gradu Zagrebu, što nije bilo ništa drugo nego novi način odvoza, ali i naplate, ovdje je bitno naglasiti, naplate odvoza miješanog komunalnog otpada, kada su onim najranijim skupinama građana grada Zagreba, te cijene odletile u nebesa. Rezultat tih lijepih naših plave vrećica je što? Sarkastično ću reći da grad Zagreb nikad nije bio ovako čist i prozračan kao danas. I u konačnici, kronično neodržavanje zelenih površina. Naši građani na blogovima se ismijavaju kako kad odlaze u šetnju sa svojim psima, kada oni uđu u te travnjake, ne vide im niti rep, niti uši, pa niti njemačkim ovčarima koji spadaju u nešto veću pasminu. A iz grada je bilo jedno famozno objašnjenje, a to je bilo kako kiša previše pada, pa nažalost ta trava previše raste, pa oni to ne mogu nikako pokositi.